Molitva nebeske kraljice koju molimo svakoga dana tijekom mjeseca svibnja. Bezgrešna kraljice, moja nebeska majko, dijete tvoje dolazi pred tvoje majčinsko krilo, u mjesecu koji je tebi posvećen, da se preda u tvoje ruke i žarko moli najveću od svih milosti. Dopusti mu da živi u kraljevstvu Božje volje. Sveta majko, ti koja si kraljica u ovome kraljevstvu, dopusti da prebivam u njemu, da ono više ne bude pusto, nego nastanjeno tvojom djecom. Predajem ti se, uzvišena kraljice, da upraviš moje korake u kraljevstvo božanske volje. Čvrsto me držeći svojom majčinskom rukom, upravljati ćeš svim mojim bićem da bih mogao živjeti vječnim životom po božanskoj volji. Bit ćeš mi majka i ja ću ti predati svoju volju kako bi je ti u moje ime zamijenila božanskom voljom. Tako ću biti siguran da nikada neću izići iz njezina kraljevstva. Stoga te molim da me prosvijetliš kako bih razumio značenje božanske volje. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Svibanjski cvjetić. 3 puta na dan, ujutro, u podne i uvečer. Uspni se do koljena nebeske majke i u njezinom zagrljaju uputi joj ove riječi. Majko moja, ja te ljubim. Ljubi i ti mene i daj mojoj duši gutljaj božanske volje. Blagoslovi me da bi sve što činim bilo pod tvojim majčinskim pogledom.